Dobro večer svima, hvala na riječi. Pokušat ću to što kraće, obzirom da dosta toga, kad sam ja ovdje, mi se vraća sjećanje na ono što je bilo od protesta na forumu i tako dalje, da sad nalazimo to. Dakle, evo zadnje što sam zapoštao, što sam snimao, da je rečeno ekonomizirati prostor i prirast ga nekoj namjeni, da, međutim, isto je bitno i kako i šta se na tom prostoru predlagalo, ono što se predlaže. Dakle, još jednom samo da pojasnim i ponovimo, vjerujem da ćete mi dati koju minuticu više, obzirom da je dosta bitna tema. Dakle, vlada je donijela odluku o pokretanju postupka za realizaciju ovog projekta na Muzilu, što je po proceduri trebalo, obzirom da se desilo to što se desilo u prostoru i u procedurama grada Pule nedavno. Međutim, osim Republike Hrvatske, odnosno države, grad Pula, kao što ste rekli, je vlasnik dijela zemljiških čestica, stoga je i to raspisivanje javnog poziva nužno, je dakle suglasnost i ovog gradskog vijeća. Pa imamo dakle ovu točku ovdje. Međutim, htio bih naglasiti još jednom, vjerujem da je već jasno, međutim, htio bih svoj javnosti još jednom naglasiti i ponoviti. Dakle, ovaj javni poziv koji imamo danas ovdje, koji ste nam predložili, poslije svega onoga, da ne ponavljam što se dešavalo na forumu, po pitanju Muzila nudi osnivanje prava građana na 99 godina, dakle 100 godina. I to ne samo na česticama na kojima je važećim prostornim planom predviđena gradnja, već i na onima na kojima nije. Također se spominje i koncesija na pomorsko dobro, isto na, ja ću govoriti 100 godina, 99 godina, jednostavnije mi je zapričati, međutim, da znate o čemu se radi. Želim još jednom naglasiti da je planirana izgradnja, dakle, turističkog naselja, ako se ne varam, 2270 postelja, marine sa 500 vezova, javne garaže, kongresni centri, te kako stoji u pozivu ostalih sadržaja, uključujući i mogućnost stanovanja. Ne znam da li se tu radi o apartmanizaciji, međutim, činjenica je da je iz ovoga što piše ista moguće isto iščitati. Međutim, osim ovog navedenog stoji da je planirana realizacija golf igrališta sa 18 rupa, koji ste, ja se usudim reći i koristiti ovu reč, doslovno ugurali u plan, iako se javnost grada Pule, ali i šire, posebno tom elementu protivila, odnosno posebno se protiv tog elementa pobunila. I to naravno opravdano, barem ako se gleda, ako što se mene tiče, jer se radi o jednom ogromnom prostornom kolaču gdje vi dalje želite, i to hoćete očito i napraviti, želite smjestiti golf, a ako se ne varam, radi se od nekih 70 hektara golfa, 70 hektara golfa. Također bi ovdje želio naglasiti činjenicu tko će odlučivati o odabiru budućih ili budućeg samo jednog investitora, obzirom da se sad o tome govori, dakle tu će, od njemu će odlučivati povjerenstvo, koje će po svom sastavu imati gospodina Darka Lorencina, gospodina Daglasa Koracu, oba dvoje iz IDS-a, gospodina Mladena Penovića, ravnatelja DUDI-a i njegovog zamjenika gospodina Alena Čička, te gospodina Borisa Miletića, predsjednika IDS-a. Povukao bih isto tako sad i paralelu, pa bih se vratio malo u prošlost. Sjetimo se još jednom što se desilo na prethodnim pozivima za lokaciju Pineta, hidrobaze i Sveta Katarina, jer je to jedna jako bitna točka i mislim da je korelacija itekako moguća. Kada se na poziv za investiranje na te tri lokacije koje su iznimno atraktivne, javio se jedan investitor, Danko Končar, gospodin Danko Končar. Ova odluka poslije svega onoga negodovanja široke javnosti, prvenstveno radi načina uključivanja javnosti, dakle ponavljam, osim elemenata i način je bio itekako sporan i vi to jako dobro znate, kako god je da to upakirali sada. Odnosno, rekao bi, neuključivanja i marginaliziranja svih onih koji misle drugčije od vas. I guranja tog golfa, naglašavam, taj golf je to je sinonim za sve ono što tamo nije dobro i način na koji se loše radilo, na taj jedan vrijedni prostorni resurs grada. Takva je odluka lišena svake odgovornosti spram šireg društva u gradu Puli, ali očito ne prema nekim pojedincima. Moram podcrtati jednu bitnu stvar. Građani koji se ne slažu sa vašim viđenjem kako bi trebao izgledati Muzil, odnosno građani koji tamo ne žele golf, su građani koji žele da se o takvim prostornim planovima koje provede široka rasprava, odnosno takvi građani nisu protiv razvoja grada, da se ne izokreću teze, da pače. Svi žele da se Pula razvija, međutim, iz iskustva je poznato, vjerujem i vama kao i nama, da se najbolje realiziraju upravo oni projekti koji imaju široku podršku javnosti. To ovdje nije slučaj. U suprotnom, kao u ovom slučaju Muzila, kakvog nam je prvenstveno IDS servirao, odnosno kako nam sad predlaže, usudio bi se reći i nameće, ali na jedan formalan i fin način, izazvati će ponovno reakcije, a što se može dovesti ponovno do skupih odgoda, što imamo sad isto na prostoru Katarine Monumenti. A vrlo često i do, nažalost, odustajanja od projekta, međutim, ovdje, obzirom da je golf, bi čak bilo i poželjno na neki način.
To nedemokratsko planiranje, ako ga mogu tako nazvati, razvoja grada, razvoja i nedemokratsko, malo čudno istoj rečenici, za posljedicu ima, nažalost, propadanje objekta i cijelog područja, skupu obnovu, loš imidž, ako mogu i to iskoristiti, a mislim da je to bitno, pogotovo danas, a ima isto tako i za rezultat onemogućavanje razvoja lokalne zajednice na onaj način kako bi to isti trebao biti. Primjer za to vam stoji, još jednom naglašavam, na Katarini monumenti, ali očito ništa se nije od toga naučilo kako stvari stoje i dalje se na istom modelu radi. I da zaključim, umjesto da nakon snažnog višegodišnjeg prosvjeda, jer govorimo o višegodišnjem prosvjedu, ali i prijedlozima i sugestijama, ne samo prosvjed, da se to ne svede na riječ prosvjed, sugestijama i prijedlozima, konkretnim prijedlozima, protiv nametnutih planova za Muzil, naročito golfa, naglašavam, gdje se u ovoj gradskoj upravi očito mora shvatiti da je nužna jedna fundamentalna promjena gdje se samo nameće, isključivo zbog problema u realizaciji takvih projekta, ali i suvremenih trendova u participativnom planiranju i odlučivanju. Vi opet i dalje u potpunosti isključujete potrebe i interese građana koji zapravo čine sastavni život ovoga grada. Muzil je mogao po meni, a i po velikom broju ljudi, mogao i trebao biti sinonim suradnje svih društvenih i političkih aktera, bez obzira da li se oni inače slažu ili ne. I tako treba biti. Kad govorimo za ovaj grad, gdje su prvenstveno uključeni, ponavljan, i prvenstveno svi građani, bez obzira da li misle isto, da li se slažu ili se ne slažu. Nametanje ovog golfa i nedemokratskog načina guranja ovog plana i odluka, IDS je stvorio od Muzila, nažalost, prostorom konflikta i zatvorenosti. Da, za razvoj Pule, ali razvoj na dobrobit svih građana i svih aktera koji nešto predlažu, a ne za razvoj osobnih interesa. Još jednom jasno i glasno protiv ove odluke, nadam se da će tako i sva oporba odlučiti, protiv golfa i ovakvog manipuliranja prostora svih Puležana. Hvala lijepo. Zahvaljujem gospodinu Licu. Da li se još netko ima kluba javlja?